Primo što je najljepše mjesto na zemlji, slika našeg vinograda visi u Ueno. Tu u divotu su naši težaci tovari trudom svojim učinili, a mi smo svim primoštenskim zasrcima u samo 2 godine doveli vodu. Uvijek se more više, ma i dalje ćemo potegnit i bez tovara. Sigurno se pitate zašto sam u zraku, dragi gledatelji. Još lebdim jer me očarala vizura ovog prelijepog dalmatinskog mjesta. Naš sugovornik je načelnik općine Primošten, poznat kao boksač, kao rezač kabla, a najpoznatiji je po tome što njegova općina više nema dugova. Recite nam recept za uspjeh. Treba raditi, a ne pričat. Treba se izboriti, nokautirati protivnika ako treba. Treba nikod odrizati i prilizati sve špekulacije i podmetanja, ako to situacija zahtijeva. Kao što smo čuli, postoje indicije da bi gospodin Metrina mogao biti u pravu. Shvatili smo da je on vrlo energičan i učinkovit načelnik, te da Primošten baš zbog njega tako napreduje. Zahvaljujemo gospodinu Metrini. Ne more to tako. Imam još nešto za reći. Ovo je poruka svim zavidnim i zlođaman. Primošten znači premošten, priša priko, on je primostija, svu zloću i tuđi id. A tako ćemo i nadalje, nek se zna. I vajk će prkosit svojom lipotom. Svi u Primošten. Primoštensko plavo more, zaspaću na tvome hizalu.